To što se događati sutra, sutra je vrijeme razotkrivanja, sutra ćemo zapravo vidjeti kako razmišljaju zastupnici hrvatske oporbe, razmišljaju svojom glavom i glavom Zorana Milanovića. Dakle, ovo se odnosi na onu kvazi desnu oporbu, koja zapravo nije desnica, a naravno i na lijevu oporbu. Mislim da je ovo, kao god bilo, bit će za njih poraz, ili će se morali odreći svog vođe na Pantovčaku, ili će pokazati da su rusofili. Dakle, win-win za nas, lose-lose za njih, kako god okrenemo. Može li se tom logikom onda reći da će se sutra vidjeti, razmišljaju ljudi i zastupnici vladajućih svojom glavom? Da, ali ja sam siguran da će vladajuća većina tu biti unisona, da ćemo svi glasovati, odnosno prihvatiti ovu odluku da se provede ova misija. Hvala lijepo.